U sportskoj dvorani osnovne škole Vladimir Deščak u Svetoj Nedelji održala se treća Hrvatska judo liga za kadete i kadetkinje. Ukupno je nastupilo 10 što muških što ženskih ekipa s područja cijele Hrvatske. Kadeti i mlađi kadeti u muškoj i ženskoj konkurenciji natječu se za ekipnog prvaka Hrvatske. Ukupno imamo ovdje 6 muških ekipa i 4 ženske ekipe. Nažalost, kraj godine pa dosta ekipa je otkazalo. A usto još i nevrijeme dolje u Dalmaciji, pa dvije ekipe nisu uspjeli se probiti iz Dalmacije ovdje do Zagreba. Evo, to je ono krendale krajem što se tiče hrvatskog juda u uzrastu kadeta i ekipnog sporta. Ovako, ukupno oko 100-tinjak negdje džudaša ovdje će danas nastupiti. Medalje su, znači, ekipno, ekipe se boduju, svaka ekipa ima pravo imati 10 natjecatelja, tako da u svakoj kategoriji etoga je podijeljeno 10 medalja od prvog do trećeg mjesta i pripadajući pehar. Pogotovo je važno održavanje ovog natjecanja kako bi se zadržao što veći broj mladih u sportu, kako su korona godine uvelike smanjile članstvo. Pa kad ste me to pitali, moram nažalost reći da što se tiče kadetskog uzrasta u Hrvatskoj, ovih godina, zadnje dvije godine, nismo zapravo napravili taj COVID. Je to napravio da su nam ta djeca zapravo otišla iz džuda. I to je sad taj uzrast djece koji je trebao stasati tih 3 godine da bi sad bili kadeti. Tako da imamo manjak kadetskog uzrasta. Pa se to vidi na ukupnim rezultatima hrvatskog džuda, gdje imamo fantastične rezultate u seniorskoj konkurenciji, dvostruku svjetsku prvakinju, evropske medalje u mlađim seniorima, juniorske medalje evropske i svjetske, ali u kadetima vrlo slabe rezultate imamo. Od ovog natjecanja domaćini su imali velike očekivanje u ženskoj konkurenciji, koja se na kraju i opravdana usprkos dominaciji klubova s Jadrana. Evo ga, kao što sam rekao, evo ga, prvo mjesto očekujemo, a vidjet ćemo kako će proći. Za sada smo prvu borbu tukli, imamo još 2 meča i poslije toga ćemo biti pametniji. Da. Ja očekujem medalju zato što je ovo ekipno i svi smo jako dobri u ovome. Pa za sad sam bila 2 puta viceprvakinja u Hrvatskoj, jednom prvakinja 2018. A sveukupno imam nekih 40 medalja. Pa sudeći po rezultatima ukupnim koje je judo naš hrvatski postigao, svi rezultati, gotovo svi rezultati su, moram to reći, iz Dalmacije. Split, Dubrovnik, Pula. Tako da u odnosu na Zagreb, na sjeverni dio Hrvatske, džudo je uspješniji u Dalmaciji. Ali to ne znači da sutra neće biti obrnuto. Uslijedile su i zahvale domaćinu na organizaciji događanja koje je održano prema najvišim standardima međunarodnih natjecanja. Što se tiče organizacije, najprije moramo se zahvaliti domaćinu Judo klubu Sakura, koji je ovdje u ovoj prekrasnoj dvorani u Novakima. Takvu dvoranu mi koristimo samo za prvenstva Hrvatske, prava prvenstva, seniorska prvenstva, a sad smo tu dvoranu dobili za kadete. Predivna dvorana i hvala organizator Judo kluba Sakura. Evo ga, imamo dvoranu i posebno se zahvaljujem gradu Sveta Nedelja i osnovnoj školi Vladimir Deščak što su nam omogućili i uvijek nam omogućuju da razno razne evente organiziramo, kao što je to i Sakura Cup, koje je najmasovnije sportsko događanje zapravo na nivou Hrvatske za djecu, koje ima 821 natjecatelj ove godine. Evo ga, još ove godine ćemo organizirati i prvu Hrvatsku judo ligu u seniorima, te ćemo organizirati i prvenstvo Zagrebačke županije u 12. mjesecu i još jedan klubski turnir Božićne igre, tako da evo ga, imamo pregršt natjecanja koje organiziramo. Organizacijski smo jako dobri i uvijek nas i savezi, što Zagrebački judo savez ili Hrvatski judo savez, angažiraju da bi bili tehnički organizatori određenih natjecanja. Na kraju treba istaknuti one najbolje. Među ženskim ekipama domaćin je osvojio prvo mjesto. Slijedi Akademski judo klub Mladost, te Zagrebačka judo škola treće. Dok je među muškim ekipama prema plasmanu najbolji bio judo klub Kaštela, Zagrebački judo škola te judo klub Pujanke.